Ja sam Matija Lončarić, osnivač i direktor Džumbusa. Poslušajte moje predavanje i predavanje drugih mojih dragih prijatelja i kolega sa tržišta, da saznate kako postati influencer u svojoj struci, kako postati kreator, kako se baviti zanimanjem koji vas najviše privlači. Sve ćete to saznati putem svih platformi ovog digitalnog inkubatora. Zato nabacite jedan like, share i subscribe.